Da, vidiš, ja kad sam pisala novinarstvo i kad su već moji kolega poput tebe krale na prve godine raditi, kao ja sam se pitala kao da pa bi ja trebala kao već sad kao ići raditi u struci, kao u struku, kao pa ima drugih studentskih poslova, kao i ne sjećam se dosta spremno još da bi ja mogla se otići raditi na neku televiziju, recimo kako su kolege išli raditi ili neki tisak neke mm. novine. I kao onak nisam se osjećala dovoljno spremno kao da još malo naučim na faksu, koliko se dalo naučiti. E, I onda sam samo sebi rekla kao ne moram biti ko svi drugi, kao ja kad se osjetim spremno da hoću raditi struci, ja ću se onda javiti i ono, i to je bilo mišćini na već pri kraju treće godine kad sam završila. Da. A prije toga sam radila znači, svašta isto i ti i mislim da je jako dobro da dok studiraš nešto za što ćeš kasnije raditi cijeli svoj život, da tijekom studija probaš raditi neke druge poslove koje nećeš raditi jer onda ćeš cijeniti da ti cijeniš konobare cijeniš kuhare jer tako koji love miševe i ubijaju ih po kuhinji